Mišljenja građana po pitanju vakcinacije podijeljena. Nema šanse. A zašto? Zato što je to otrov. Ta vakcina je otrov. To znaju ptice na grani. Što bi ugrozila svoje zdravlje? Nisam ovca, ko što su većina. Nažalost. Ja sam, hvala Bogu, zdravo. A ne, to mi ne treba, a toliko lijekova pijem, ne treba mi vakcinu. Ne znam, nisam još odlučila. Ja mislim da ne, moja porodica ne. Pa vjerovatno da hoće. Zato što neće nigdje moći otići u neku, niti na more, niti gdje, svak će tražiti neku potvrdu, vjerovatno.